iz Katekizma Katoličke crkve broj 458. Riječ je postala tijelom da bismo tako spoznali ljubav Božju. U ovom se očitovala ljubav Božja u nama. Bog je Sina svoga jedinorođenoga poslao u svijet da živimo po njemu. Bog je tako ljubio svijet te je dao svoga Sina jedinorođenca da nijedan koji u njega vjeruje ne propadne, nego da ima život vječni. Tako piše Ivan. Božja stvarateljska riječ nije samo misao koja se rađa u srcu, skup glasova koji nestaje, pomno napisana slova u nizu. Božja riječ je mirotvorna, životvorna, daje život, okrepljujuća je. Pruža smisao i obnavlja naše malaksale korake. Iscrpljene snage budi uspavanu čežnju za Bogom. Zna Bog da su nam riječi bliske i kako smo prijemljivi za njih. Stoga nam daje svoju jedinorođenu riječ. Riječ tijelo postade i nastani se među nama. Isus Krist, druga božanska osoba. Gospodin po svojoj riječi daje mir našim granicama. Mir s obje strane. Tamo gdje nam je sigurna zona i onda gdje smo opterećeni novim i nepoznatim. Nekad i dvojakim vrijednostima. Svjetlo istinsko koje prosvjetljuje svakog čovjeka vodi nas i upravlja u dobru i miru. Ako dopustimo da njegova riječ živi u svim našim sitnicama. Ne postoji niti jedan detalj u našim životima u kojima nema prostora za riječ. Pristupio nam je da radi nas postane čovjekom. A to je radi nas postao kako bi se po njegovu čovještvu prenosili nemoćni, prelazili morem svijeta. Pribavio nam je drvo kojim ćemo prijeći more. Nitko ne može prijeći more ovoga svijeta i stići u domovinu osim nošen križem Kristovim. Božić je vrhunac Božje dobrote i poniznosti, jer je riječ postala tijelom za nas i radi našega spasenja.